Ljepota i šarm starih drvenih brodova uvijek privlači pozornost. Pogled na ovakve ljepotice budi maštu i kao da svaka od njih skriva brojne tajanstvene priče, a vi imate osjećaj da ćete ih otkriti ako zaplovite na njima. Upravo takva je 116 godina stara jedrilica Javelin. Izrađena je 1897. u Northamu, a dizajnirao je Arthur Edward Payne, poznat po brojnim projektima brzih čamaca. Ova jedrilica s dva jarbola duga je 26 metara, široka 4,5 i gotovo 3 metra duboka. Prvi vlasnik bio je Englez koji je sudjelovao i pobjeđivao na oceanskim regatama, a brod je 1930. godine prodan i do 1950. ostaje u Engleskoj, kada je prodan u Španjolsku. Današnji vlasnik veliki je jedriličar i ljubitelj starih brodova, koji odmah nakon kupnje započinje obnovu. Nakon osnovne strukturne intervencije koje su započele u Španjolskoj, brod je bio spreman za put do Jadranskog mora. Završni izgled i dušu vratili su mu u Alto Adriatico brodogradilištu u Monfalconeu.